Dobro jutro svima. Evo jedne kolektivne jutarnje poruke iz taloga kave. Jutros dok sam pila kavu malo sam se skoncentrirala na našu zajednicu. Pa ono što mi je interesantno ovdje je ispalo da je Dorothy iz Čarobnjaka iz Oza zapravo narasla u jednu preljepu mladu djevojku koja hoda u jednoj dugačkoj divnoj bijeloj haljini i nosi ili je zagrljena sa figurom koja je kombinacija limenog i strašila iz Čarobnjaka iz Oza. Vrlo jedno zanimljivo otvaranje, znate i sami ukoliko znate priču o Čarobnjaku iz Oza, da je strašilo želio mozak jer je mislio da nije dovoljno pametan, a limeni je želio srce. Ono što je interesantno, ja bih rekla da je ovo dio osobnosti ili dio perioda možda u kojem se trenutno neki od vas nalaze. Imamo broj 2, broj 3 koji je položen uz nogu djevojke u bijeloj haljini i imamo zvijezdu. Dakle, nakon nekakvog nezadovoljstva stoji vam jedan sudbonosni uspjeh. I ovdje ne smijete zaboraviti na to da se morate uzdići iznad situacije u kojoj jeste. I rekla bih da se ne biste smjeli osjećati nedovoljno dobri u nekoj možda poslovnoj situaciji. Dakle, imate i pamet i srce. I ovdje bi po meni nekakva poruka bila da djelujete uravnoteženo. Znači, mozak i srce trebaju biti povezani u nekoj situaciji koja će vam zapravo donijeti nekakvu vijest ili informaciju na koju ćete morati reagirati odlučnije. Znači, ovdje vidimo da prema njoj leti ptica koja je zapravo ukomponirana u taj šešir tog strašila i iza djevojke imamo 2 identična cvijeta nalik tulipanu koji rastu iz jednog korijena i koji se granaju. Zapravo oni su već narasli i prekrasni su. Dakle, ovdje je nešto plodno, nešto što će vam donijeti poštovanje. Ukoliko se možda radi o ljubavnom odnosu, definitivno ćete dobiti neku pažnju, neke komplimente, možda ćete dobiti neki cvijet ili izlazak u provod. A također, kažem, kroz neku poslovnu varijantu, vi kroz tu informaciju biste trebali djelovati odlučno jer vam to donosi jedno poštovanje i čast kroz posao. Također je ovdje vidljiv bijeli avion koji polijeće pravo ka nebu, iza čovjeka sa plaštom i tamnim hlačama, što je pokazatelj da je vrlo vjerojatno moguće da ćete ili ići na put ili će neko ići na put ko vam je blizak, koga znate. I taj netko će vama donijeti dobrobit. Zapravo taj neko vas možda čak spašava od neke situacije, jer ovaj plašt opet me podsjeća na Supermana, jel? Mislim, sve mi je nekako ukomponirano u simboliku neke priče koja zapravo nosi u vaš život dobro. Također imamo detalj hamse, koja inače se koristi protiv uroka. Dakle, sve ono zlo, sve ono loše što je bilo, svo to nezadovoljstvo s ovim brojem 2 se pretvara u uspjeh, u jedan bolji
i uspješniji vaš životni put. I ovdje vidim jednu malu brigu, znači stići će vam, kažem, neke informacije na koje morate djelovati odlučnije, no moguće da vam stigne i neki račun ili nešto na naplatu, jer na tom papiru imamo jednu malu ribicu, a to bi bila jedna mala briga koju ćete uspješno riješiti. Što se tiče inicijala, inicijali su ovdje slovo K, S, D, I i P. Dakle, to mogu biti inicijali ljudi sa kojima ste ili u kontaktu što se tiče poslovnog života ili što se tiče ljubavnog života. U svakom slučaju upotrijebite balansirano i mozak i srce u nekoj situaciji. Nemojte prenagljivati sa nekom odlukom i naprosto budite svjesni svojih kvaliteta. To je ono što je ovdje važno. Budite usredotočeni na svoj put i definitivno vam pomoć, poštovanje, čast, uvažavanje stiže, a sa tim i nekakva ljubavna priča koja bi mogla voditi jednom veselom događaju. Hvala na pažnji i čujemo se u nekom narednom videu. Bog!